Religere ili religio na latinskom se prevađa na više načina kao neko poštovanje, ali neko i cjelovitost, ponovno vraćanje u cjelinu. Znači, u raznim, bih rekao, jezičnim knjigama ili ovoga, nađe se malo drugačije obrazloženje, pa čak unutra i kaže vjera, što ne bi spadalo. Osnovno za mene religija je jedna na ovom svijetu, a to je jedno jedinstvo, cjelina svega, a to je što i svijest. Za mene je to religija svijest. A sve ono ostalo što je u parcijalnosti i ono što nije došlo do spoznaje i kroz spoznaju su vjere. Vjerovanja su emocije. I emocije stvaraju mentalne sklopove, sinapse u našem pogotovo frontalnom režnju, čeonom režnju. I onda po tim sinapsama poslije čovjek postane vjernik i funkcionira po tim sklopovima. To je po nekim šemama koje nisu spoznajne. Jer rijetki su spoznali cjelinu i od toga funkcionirali, ali kad su to obrazlagali, oni koji nisu spoznali, su počeli, bih rekao, vjerovati u to. I od toga su se stvarale vjere. I vjere se ovoga, dosta toga priuštvuju sebe i prepisuju, propisuju ili prepisuju kao da je to duhovnost. Međutim, duhovnost nije ništa drugo nego rast. Najprije tijela, da bi u tijelu poslije rasao život, da bi iz života rasao duh, duša, a onda iz duše svijest. To je rast. Duhovnost je u biti rast. Ako nema rasta, onda nema ni duhovnosti, onda je to vjerovanje, a to su mentalni sklopovi. Onaj koji je spoznao, taj ne vjeruje jer taj zna. To je znanje. Cjelina, jer samo cjelina su znanja. Sve drugo su informacije. A um je jako gladan za informacijama. I on skuplja informacije, ali on ih tumači na svoj način. Prema vanjštini, prema nečemu, a nikada u razgradnje sebe. Prema tome, a rasta nema ako nema razgradnje. Pa ni biljka ne može rasti ako ne razgrađuje nešto, ja mu rekli, od korijena i ono što spaja, bi se reklo, nebo i zemlju. I svjetlo, i zrak, i zemlju. Tako i mi unutra, ako ne razgrađujemo ono što nije životno, što nije tjelesno, što nije duhovno, što nije, evo ga, svjesno, onda to je um koji je nalegao na te od duše, na svijest nije mogao naleti jer ga nema, ali je nalegao na dušu, nalegao je na život, nalegao je na više razina tijela. Evo. I taj nametnik, doslovno, koji sprečava rast, da pače čak ono što je rast i što je duhovnost, mora hraniti tog parazita. A ako ga previše hrani, onda to pada. Onda to ne raste, nego još ide u regresiju. A onda to nazivati duhovnošćom, to je ne malo, nego ogromna i velika pogreška. Vidite, duhovnost je proces. Duh je, tako bismo rekli, ili duša, imenica, ali duhovnost je proces. Znači, a proces može biti ili rast ili pad. Na mjestu se ne može ostati. To je u nama taj očiti proces. Ako smo previše umni, znači puni informacija, bez obzira od čega potječu, onda neminovno rast je zapravo pad. Prelazi u pad. Ako razgrađujemo sve te mentalne sklopove, znači sinapse koje nisu prirodne, koje nisu duhovne, nego su umjetno stvorene, onda ćemo rasti. Ali to razgraditi može jedino potentan život.
Znači, davanje života jedni drugima, oni kojima više da da onima koje manje, oni kojima manje da da oni koje više i svi rastu, znači jedna evolucija. Evolucija nije van rasta. Evolucija nije onako kako se doslovno shvatilo biološki samo. To je i kvantna mehanika, to je kvanto povezivanje energije. Znači, duhovnost je vrlo složeni proces rasta, ali prvo svega pojedinca, a kroz pojedinca i, bismo rekli, ostali. Recimo, ono čime se povezuje. Znači, onim čime se povezujemo. Ne mislimo samo na ljude, nego na sva živa bića, pa i energije koje ovoga dajemo, jednostavno isijavamo. Mislim da je u par rečenica vrlo bitno i jasno da bi trebali ići putem spoznaje i da u spoznaje su sva znanja, samo su prekrivena umom i onda moramo učiti, bih rekli, kroz razna školovanja um. Treba biti malo, rekao, i znanstveno orijentiran, ali prema vani nije dovoljno. Treba i biti prema unutra. Jer prema vani ćemo spoznati pojedinosti, a prema unutra ćemo spoznati cjelinu. A cjelina se opet sastoji pojedinosti. Ali ako mi idemo samo u pojedinosti, kao što je znanost, onda neminovno to mora život hraniti i jednostavno tim informacijama se ovoga pada na razini potencije života, pa i duha. Znači, došlo je vrijeme da jednom se kaže otvoreno da znanost i duhovnost bi trebale biti jedna cjelina. To nisu odvojene činjenice. To je zapravo jedna cjelina. I svatko ko to odvaja nije cijel, cjelina. Znači, treba, po mome, duhovnost je spoznajni proces prema unutra, znanost prema unutra, znanja, cjelina, rast, radost, svijest, znači cijelo. A izvana je, bismo rekli, u laboratorijama, ne znam, kojim istraživanjima ćemo doći do određenih pojedinosti, ali koje ćemo, kada imamo kompletno znanje, znati ukomponirati kamo to pripada. Da ne idemo umom potpuno na pogrešni način to sastavljati na neke, evo reke, kule bez, od karata. Jer to onda doslovno pada. Zašto zadnjih 60 godina znanost je jako narasla? Ali pazite, zadnjih 60 godina, pa je ovo malo poslije generacija, iza toga, te vidite da zapravo sve više ima proširenja bolesti autoimunoloških, karcinoma, depresija. A znanost je sve razvijenija. Znači da zapravo tu nisu dale današnje sustavi odgovor, niti one, bilo koji sustavi koji misle da su duhovni, niti sustavi koji su mislili da su znanstveni. Odgovora suštine nema. Srži. Odgovor je na površini. I s time, tim parcijalnostima, nećemo doći do cjeline. Čovjeka treba i očistiti od njegovih nameta, da to pretvori, znači, transformacijom energija u cijelost, u istinu, da bi se došlo do svijesti, znači, svemirske razine. Danas se povezuje svijest sa mozgom. Ja kažem da, dijelom. A što je sa dušama koje nemaju mozga? Pa i one su svjesni, ljudi dragi. Znači, da bi o svijesti zapravo, i onda kada čitam knjige i razne znanstvene, da se zapravo i ne zna što je svijest. Svijest je suština svih energija u jednoj cjelini. Biti, znači biti je suština, znači to živjeti, to bi rekli duhom prožeti i to svijest znati.